Ja sam gospođa Došen, udana sam za Martina Došena, hrvatskog branitelja koji je nestao iz Vukovarske bolnice. To je bilo 16. ujutro, 11. zapalili su nam zgradu i ostalo je još dosta djece i žena gore. I on je pokušao spasavati i govorio je da svi izađu iz zgrade napolje, jer zgrada gori odozdo. Tako da sam ja izjurila van i Tanja sa sestrinim sinom na rukama, a on je ostao gore još u stanu, jer je pored nas u stanu jedna baka još nije mogla izaći iz stana i on joj je pomagao, međutim ona je nekako izašla van, ali on više nije imao vremena da izađe van jer je gorilo i dim je bio veliki i on je ostao na balkonu. Međutim, mi smo svi odozdo mu vikali da pokuša on nekako strčati još s te goruće stepenice. Međutim, ja ne znam šta se desilo, možda i panika, možda i strah, već je bio ranjen i on je... Onda su mu bacali kao jedno uže na balkon da se on proba spustiti sa tim užetom sa 3. kata dolje. Međutim, pošto je on bio dosta težak, imao je 100 i nešto kila, puštao se samo na lijevoj ruci i više valjda nije imao snage, jednostavno je otpustio se i pao dolje na beton i tako da je povrijedio kičmu i ostao je gornjim dijelom tijela nepokretan i onda sam molila tamo ljude da ga nekako prebace do bolnice. Ja kad sam tamo došla u bolnicu, ja sam prvo razgovarala sa Martinom i onda mi je muž, moj, onda mi je on rekao da ga je pregledao i doktor Njavro. Oni su mu rekli da ima povredu kičme, pršljenova 1, 2, 3, 4 valjda, ali s obzirom na stanje kakvo je u bolnici u Vukovaru, oni mu ne mogu pružiti nikakvu pomoć, jedino mu mogu samo dati tablete za smirenje i kad bude došao dalje negdje u Zagreb ili bilo gdje, kad bude evakuacija, da se ponese njegova povijest bolesti i da se njemu onda pomogne i liječnička pomoć, jer on gornji dio tijela nije mogao dignuti u sjedeći položaj, padala mu je glava nazad. Pa ujutro smo se iznenadili da se na vratima pojavili 2 vojnika koji su imali nekakav spisak i počeli su prozivanje. Jednostavno sam se iznenadila jer su oni počeli prozivati, ne znam, Došen, Martin Došen, Tadija, Došen Ivan, Došen Jakubovski, Martin. Mislim, iznenadilo nas je to da su počeli po imence da prozivaju i onda sam ja pitala tamo sestru, rekao, je li to evakuacija? Kaže ona, da, vašeg supruga moramo metiti na nosila, pošto on je nepokretan, njega ćemo morati nositi. Ja sam, na to je Martin rekao, ali molim te ljubice, di je Tanja, nemojte se od mene odvajati, nego idite stalno da ste sa mnom. I tako da, kad su njega sestre sa kreveta metile na nosila, ja i Tanja smo krenuli za njegovim nosilima, ali onda je već počelo komešanje u bolnici i igraja. Ranjenici su jednostavno, koji su bili pokretni, krenili prema izlazu jer im je rečeno da počnu izlaziti van, da je došao konvoj. Sa spiskom su bila ta 2 vojnika sami, ali čim smo mi izašli van, kad sam ja krenila za mužem, onda ste vi došli pred jedan špalir vojnika koji su stajali sa jedne i sa druge strane i ranjenici su išli prema gore, a mi civili koji smo izlazili, pogotovo ja koja sam izlazila sa mužem, nas su zaustavljali jer su nama vršili pretres, jer smo morali dati, ako imamo škarice, noževe ili nekakvu zlatninu ili šta ja znam, pretresali su nam torbe. Ja sam tako nekako prošla pored njih jer sam išla odmah za nosilima za mužem, ali sa oba dvije strane kad idete. I što me je iznenadilo prvo, nije mi bilo jasno da mi ne idemo na glavni izlaz bolnice, nego mi idemo na zadnji izlaz bolnice. Bio je prozvan Vulić, Zvonko, Ahmetović, Ivan, Vulić, Ivan. Mislim da bi to, koliko se ja sjećam, bilo najtočnije, da ne bi sad nešto pogriješila. Ahmetović Ivan, on je skumiran na Ovčari. Jakubovski Martin je skumiran na Ovčari. A za ove druge se još ništa ne zna. Kad smo mi došli do tog autobusa, oni su htjeli da metnu Martina u autobus, međutim nikako nisu mogli jer su nosila bila preširoka za vrata i on nije mogao unutra, a on nije mogao hodati niti sjediti. Pa su onda nosila metili pored autobusa na zemlju. I tako da smo ja i Tanja tu stajali kraj nosila, a Martin je bio van autobusa na zemlji na nosilima. A on mi je počeo govoriti, to nešto nije dobro, vodi mi dijete odavdje, vidiš da tu nema žene i djece, vidiš da to nije dobro. Njega su na tu ogradu metili da podigne ruke i pretresali su ga, su mu rekli da je on ustaški koljač i da vjerojatno ima nož kod sebe i tako su ga sa leđa zgrabili za jaknu. On je onako sav preplašen, rekao, ali ja nemam nož, i onda mu je ovaj rekao, ajde ustašo, vraćaj se onda nazad u autobus, i tako da se on vratio nazad u autobus. Ružica Markobašić, ona je sestrična Martinova, ona je živjela sa tim Davorom Markobašićem, po čemu su oni vikali da je on nekakav ustaša, pa su sada nju isto tako doveli od tih žena, pa je metili ovamo na ogradu, strgnili sa nje bundu i njenu torbicu otvorili, jer su navodno tražili u toj torbici nekakvu ogrlicu od prstića dječjih koje je navodno njen muž djecu ubijao, pa je pravio od dječjih prstića ogrlicu, što je za mene suludo, a ona je bila trudna 5 mjeseci, možete da mislite kako je ona izgledala uplašena i zaplašena, vikali su joj da je kurva ustaška, da neka pokaže slike, ona sva onaka zaplašena rekla, ali ljudi, ja to apsolutno nemam, odakle vam to, i onda su i nju gurnili i rekli da ide prema tome vojnom autobusu, i ona je bila jedna jedina ženska u tome vojnom autobusu. To su isto bili dva vojnika koji su je i pretraživali na toj ogradi, i oni su je doveli do autobusa i rekli joj da uđe unutra. U međuvremenu ovaj jedan vojnik kad se vraćao iz autobusa je mene uhvatio za ruku i tako mi je nešto tutnuo u ruku, a ja sam onako automatski stisla šaku jer sam mislila možda mi ona šalje nekakvu poruku, međutim kad sam otvorila šaku to su bile one 2 miliona dinara, ne znam ja. Ja sam ga zaustavila pa sam rekla, dečko čuj, šta će meni to? A on mi je odgovorio, pa vama će možda i trebati, ali njoj sigurno više ne. Ja sam ga pitala, pa dečko da mi objasni kuda idu ti autobusi, jel to nije konvoj, zar to ne evakuišu ranjenike? A on mi je prvo rekao, gospođo, nemojte mene ništa pitati, ali ja sam rekla, ali zašto te ne bi pitala, pa ja očekujem da ja idem, da sam evakuisana. A on je rekao, znate, a koji vas autobus zanima, da li je ovaj baš? Ja sam rekla, pa da, taj me zanima, jer u tom autobusu je moja obitelj. A on mi je rekao, ah, gospođo, u tome autobusu, to su vam sve ustaški estremi, njih ima da pojede mrak u po bijela dana. Onda je moj muž počeo plakati i vikati da ja vodim Tanju odatle, da mu skinem lančić, prsten. Ja sam rekla, oprosti Martina, ali ja ne znam kako misliš ti da ja, ako ne znam šta ćeš raditi, samo vodi mi dijete odavdje, vidiš da tu nema ni jedne žene, ni djeteta, samo ste ti i Tanja. Kakva su vaša osjećanja s tim u vezi, gospođo Došen? Moja strašna. Ne znam, ja i sada kad razgovaram, ja se pitam kako sam ja to uspjela izdržati i kako sam uspjela biti toliko prisebna da tako razmišljam, da nekako moram makar Tanju da izvučem odatle. Ipak je ona 14 godina, dijete, gleda sve to, gleda oca koji plače, gleda jednog strica u autu, u autobusu, gleda drugoga, bratića, ona plače, mislim, strašno, to je takav bio haos, to je tako, ali sam u tom momentu rekla, ali ja sada, ja moram biti ta koja moram nešto pokušati.